Tijekom prvog vikenda u mjesecu lipnju u Ivanić gradu se odvijalo niz događanja za sve uzraste. Naime, u Ivanić gradu su održani Dani grada. Možemo reći da nakon dvije godine zapravo korone, po prvi put imamo u punom obimu Dan grada. Ove godine smo evo spojili nekoliko manifestacija u jednu, upravo povodom Dana grada, kako bismo dobili što više događanja. Znači, danas u ovaj vikend zapravo cijeli u našem gradu je mnoštvo događanja, od festivala igračaka, preko obrtničkog sajma, preko ljetnog karnevala našega grada, do evo mnoštvo izvođača od Sandija preko danas Crvene jabuke i sutra ansambla Lado koji dolazi u punom sastavu sa preko 100 izvođača i sigurno će biti jedan šlak, što bi se reklo, na kraju. Naše jedno da pozovemo ljude da se odazovu ovim manifestacijama, da izađu u grad, da dođu sa djecom, obitelji sa djecom, mnoštvo sadržaja i nadamo se evo da neće biti kiše. Jučer je malo padalo, danas će biti sunčano i nadamo se da će sutra još proći bez oborina, tako da pošto je sve na otvorenome, tako da je to garant zapravo dobrog provoda. Bogatog programa u Ivanić gradu dotaknula se i direktorica turističke zajednice Ivanić grada Ana Gašparović. U 10 sati je otvorenje obrtničkog sajma, samo sat vremena kasnije je otvorenje festivala igračaka, bogat festivalski program oba dana, posjetitelji mogu uživati u samom centru grada ili na sportskom parku Zelenjak, a danas u večernjim satima, dakle u subotu 4. lipnja, je prekrasna karnevalska povorka, 12. međunarodni žabarski karneval. Na žabarskom karnevalu očekuje se sudjelovanje skoro 500 karnevalista, 25 karnevalskih grupa. Ponosni smo što su se odazvale karnevalske grupe iz Italije, Grčke, Bosne i Hercegovine, Slovenije, tako da se širi taj međunarodni karakter karnevala i očekujemo prekrasan show, kostimografiju, scenografiju koju su karnevalisti spremali posljednjih mjeseci. S druge strane, na festivalu igričaka desetak izlagača, bogat programski sadržaj koji uključuje i radionice, i igraonice, predstave, izložbu kolekcionara igračaka, različite prezentacije, djelovanja sportskih i drugih udruga s područja grada, tako da je jedan zaista bogat program za djecu i njihove obitelji. Otvorenju obrtničkog sajma u Ivanić gradu nazočio je Mirza Šabić, predsjednik Obrtničke komore Zagreb, i Marina Hrastić-Prišlin, predsjednica udruženja obrtnika Ivanić grada. Gospodarstvo što tiče obrtništva je, mogu reći, solidno. Na način da imamo rast broja obrtnika, zbog toga što jednostavno nekakve aktivnosti koje smo provodili kao udruženja, tako i komora, su dala neke rezultate, ali smo svjesni da je teška situacija nakon pandemije, nakon potresa, sad ovoga rata, tako da evo, vrlo izazovno vrijeme. Ja uvijek kažem da su obrtnici najžilavi dio društva, u smislu da uvijek su tu i kad je dobro i kad nije. Nažalost, evo, ove tri godine prošli su kako su prošli i vjerujem da će u nekom trenutku se otvoriti nekakva ljepša perspektiva na način da će stati ovaj rat i da ovo što nas najviše muči, znači energenti i sve ovo što se dešava, doći u nekakvu normalu da možemo početi planirati dugoročno, kao što smo nekad planirali možda 5 godina, godinu, sad planiramo možda 2-3 mjeseca, jednostavno ne znamo šta će biti sutra i na taj način je svima otežan rad. Povodom danas grada smo se danas okupili napokon nakon 2 godine, teške godine, izazovne godine, i evo, u sklopu Dana grada, u sve ovo ostalo događanja koje su ove godine zajedno praktički isti dan kad i festival igračaka, što smatramo izuzetno dobrom stvari zbog komunikacije kupaca koji su nama naravno itekako nužni za opstanak obrtništva, pogotovo ovih kreativaca kojih ovdje vidite. Ovdje ima naravno puno lijepih, kvalitetnih proizvoda u koje je jako puno uloženo truda i vremena. Festival igračaka, razni koncerti, sajam obrtnika, žabarski karneval i bogata ugostiteljska ponuda privukli su veliki broj posjetitelja u Ivanić grad.